Mi se već 15 godina borimo za Zagreb u kojem ne vlada interesna klika, nego u kojem vlada javni interes na korist svih građana ovog grada. Borimo se za zeleniji Zagreb, za pravedniji Zagreb, za učinkovitiji Zagreb i za transparentniji Zagreb. U nedjelju su povijesni izbori jer će nakon 20 godina Zagreb dobiti novog gradonačelnika. I pozivamo sve građane Zagreba da sudjeluju u toj povijesnoj promjeni. Isto tako, vjerujemo da ćemo u nedjelju pobijediti. A pobijedit ćemo uzdignute glave i svakome ćemo moći nakon ovih izbora pogledati u oči. Obećali smo da se nećemo služiti prljavim trikovima, obećali smo pozitivnu kampanju koja se fokusira na gradske probleme i rješenja tih gradskih problema, a mi svoja obećanja ispunjavamo. Isto tako, potreban je još mali korak da se Zagreb oslobodi korupcijske hobotnice koja ga je zarobila, koja mu ne da da diše, koja mu ne da da se razvija. Tako da pozivamo građane da naprave još taj mali korak u nedjelju kako bi Zagreb bio konačno bolje mjesto za život za sve stanovnike ovog grada. Isto tako, potrebno je u nedjelju i reći ne, glasno ne, kampanji koji je vodio moj kandidat, kampanji huškanja, kampanji mržnje, kampanji straha, kampanji dezinformiranja i kampanji u kojoj se demonizira politički suparnik. Još jednom, pozivam sve građane ovog grada da izađu u nedjelju i da glasaju za budućnost, a ne za prošlost. I da glasaju za pravu promjenu. Hvala lijepo.